Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Jao tebi, jao vama, vidjeli smo i rekli da su to među najtežim riječima. Bi li ti volio čuti te riječi da Gospodin tebi kaže jao tebi? Suprotnost je Isusova riječ blago tebi. Jao tebi, kuku tebi, teško vama, govori onima koji su Bogu najbliže, onima koji su tu. Redovito se mi ne prepoznajemo i ne vidimo u pismoznancima i farizejima. Ali ajde baš sada, baš večeras, umjesto da kažeš nisam ja takav, ajde prepoznaj barem jedan dijelić možda toga što su ti ljudi imali u sebi, jer to su prije svega bili ljudi. Kaže Isus jao vama. Zašto im govori i zašto bi meni rekao jao tebi? To su najteže riječi. Zašto bi to rekao? Ljudi mole, ljudi poste, pobožni su, trude se opsluživati zakon. Čine ono sve što jedan pobožni vjernik radi. Daju čak i 10% od svega. Mi znamo o Gospodinu Isusu da njemu nije trebao niko govoriti kakav je netko. Isusu nitko nije trebao reći što se nalazi u životu te osobe. On je Bog koji ima u uvidu srce, unutrinu, koji vidi u moju nutrinu sada. Ali on nije nasilan. On ne gleda kao što gledaju ljudi. On, Bog, Isus, vidi i gleda u te farizeje, pismoznance i kaže im, vi ste nalik na objeljene grobove. Sve izvana izgleda dobro. Kao što na objeljenom grobu čist je, lijep je, dobro uređen. Međutim, nutrina nije dobra. Budući da on vidi u nutrinu, u srce, on može izreći ovakav sud. Kad pogledamo malo u Stari Zavjet, onda možemo vidjeti jedan kontinuitet Starog Zavjeta, Isusovih riječi, u Novom Zavjetu i riječi Gospodina Boga preko proroka u Starom Zavjetu. Znamo, na jednom mjestu kaže Gospodin, ovaj me narod časti ustima, a srce mu je daleko od mene. Kaže kod proroka Izaije, vidimo još jače riječi gdje se govori o bogoštovlju. Poslušajte kako su ove riječi, kako pomalo možda zvuče grubo u našim ušima, ali zašto to Bog govori? Ovo nam je vrlo važno razumjeti zašto to Bog govori, da bi bolje razumjeli ovo jao vama. Kaže Bog, prestanite mi prinositi ništavne prinose kad mi omrznu. Kaže, mlađake i svetkovine vaše iz sve duše mrzim. Šta Bog kaže preko proroka? Iz sve duše mrzim te vaše svetkovine. To što vi slavite. A ja sam to ustanovio. Ne mrzi Bog ono što je on ustanovio. Kaže, vaše te svetkovine, teški su mi, podnijeti ih ne mogu. Kad na molitvu ruke širite, ja od vas odvraćam svoje oči. Molitve samo množite, ja vas ne slušam uopće. Zašto sad Bog kaže? Zašto? Zašto mu je iz sve duše mrzi, to odvraća, ne sluša? Zbog nutrine, kaže, ruke su vam u krvi ogrezle, odnosno činite zlo, a dolazite ovdje meni i na vani ste mi lijepi, fini, a u životu vam je krvave su vam ruke. Operite se, očistite,
uklonite mi s očiju dijela opaka, prestanite zlo činiti. Iz ovih riječi nam postaje jasno. Isus isto tako nastupa s istom oštrinom. Dakle, on vidi ono što nitko ne vidi. On vidi tvoje srce. I kad vidi da mu ti u molitvi pristupaš srcem, dušom, onda on sluša. Zašto Bog tad sluša? Jer on ne sluša glas usta, on sluša glas srca. Kad si na svetoj misiji, sada ovdje, on gleda stav tvoga srca. Njega zanima jedino što se nalazi u tvojoj nutrini. Ne znači da je vanjština nevažna, nebitna, itekako važna. Međutim, ona bi trebala biti odraz ove nutrine. Dakle, Bog zanima ga što je u tvojoj nutrini, što se tu nalazi. I postavlja nam pitanja. Postavljaju nam se pitanja. Gdje je tvoje srce? Gdje je tvoje srce? U što je uronjeno? Kome pripada? Je li daleko od Gospodina? Bi li za tebe možda Gospodin rekao, ti me častiš samo usnama? Kako bi ti reagirao da čuješ ove riječi ja o tebi? Da ti Bog kaže ti mi se moliš i tražiš moju blizinu, ali poslije kada odeš u društvu govoriš protiv svoga brata, optužuješ. Što ako tebi, meni kao svećeniku Bog kaže hraniš se mojim tijelom, ali sebe uskraćuješ drugima, ne daš drugima da se hrane tvojim životom. Sad nam postaje jasno zašto Isus koristi tako oštre riječi. Postaje nam jasno kad im kaže licemjeri, nalik ste na objeljene grobove. Izvana izgledaju lijepi, a iznutra su puni mrtvačkih kostiju i svakojake nečistoće. Samo Bog vidi jasno nas ovdje. Šta se nalazi u nama, u našoj nutrini. Samo Bog vidi jel su u nama mrtvačke kosti. Jesam li ja nalik na ovaj grob? Vidite da je neobično da Isus o ljudima govori kao o grobovima, kao o grobu. Mi znamo što je grob. To je mjesto bez života. To je prostor truleži. Tu je tamno. Tu nema svjetla. Tu je hladno. Nema života. Propada život. I kako Isus koristi jaku sliku? Nečistoća je. I kaže, takva vam je nutrina. I to je unutra. Kad nema mene. Kad nema Boga. To vidi Gospodin. Postavljam jedno pitanje. Što vidi on za kojega kažemo da proniče srca i bubrege, koji poznaje misli ljudske, koji zna gdje sam, gdje ne može ni jedna misao promaći. Što vidi on kada gleda u dušu današnjeg modernog čovjeka? Što vidi? Možda vidi čovjeka koji na izvan blješti od uspješne karijere, od hrpe novaca, pratitelja na društvenim mrežama, a nutrina mu je potpuno prazna. Možda vidi čovjeka čije tijelo izvana sjaji zbog vježbe, treninga, zdrave hrane, a iznutra duša u raspadanju. Možda vidi čovjeka koji je izvana nasmijan, a iznutra tužan, izvana pun, a iznutra prazan, slobodan izvana, a iznutra rob. Možda vidi čovjeka okruženog mnoštvom prijatelja, a iznutra je usamljen. Možda vidi čovjeka koji na izvan ostvaruje sve svoje ciljeve, a iznutra se osjeća besmisleno. Puno važnije pitanje za nas je što vidi Gospodin kada gleda u mene. Možda isto vidi objeljeni grob. Bez obzira što vidi, ovo je važno pitanje što vidi Gospodin kad gleda u mene, ali bez obzira što vidi, za nas je još važnije jedno pitanje.
kako me on gleda, kako me Gospodin gleda, na koji način me gleda. I mi vjerujemo to i mi znamo to. Nitko me ne gleda kao što me on gleda. Nitko me ne pozna tako dobro, a opet da me toliko silno ljubi. Nitko ne pozna moju bijedu tako dobro, a opet toliko nježnosti ima sa mnom. Nitko, ama baš nitko ne zna skrivenu slomljenost moga srca, a opet ima toliko milosrđa i strpljivosti. Čak i ako jesam kao grob, kao taj obijeljeni grob, da se prepozna možda malo da ima u meni, ako ima i više ili puno toga farizejskog, toga što Isus govori, obijeljenog groba, ako ima i malo toga u meni ili puno, onda trebam čuti one prorokove riječi, proroka Ezekijela, tako važne za nas. Ja ću otvoriti vaše grobove, izvesti vas iz vaših grobova, narode moj, i odvesti vas u vašu zemlju, i duh svoj ću udahnuti u vas da oživite. Ako sam možda pun nečistoće, ako je moja nutrina puna nečistoće, tvrdoće, ne dopire ništa od svjetla Božjega u moje srce, jer mi je nutrina tvrda poput kamena, opet mi Gospodin preko istog proroka kaže: poškropit ću vas vodom čistom da se očistite. Daću ti novo srce, daću vam novo srce. Nov duh udahnut ću u vas. Izvadit ću iz vašega tijela srce kameno i daću vam srce od mesa. Mi se pitamo, dobro Gospodine, a kako se to zapravo događa u mome životu? Da će se dogoditi takva promjena koju ti obećavaš, koju govoriš preko svoje riječi. Je li ona uopće moguća? Odgovor nam je u Ivanovom evanđelju, 7. poglavlju, Isusove riječi: dolazi čas, sada je, kad će mrtvi čuti glas Sina Božjega i koji čuju živjet će. Još jednom, dolazi čas, sada je, kada će mrtvi čuti glas Sina Božjega i koji čuju živjet će. Koji je to čas? Sada, ovaj čas. Za Boga je uvijek u tvom životu sada, ovaj trenutak. Zato kaže Sveto pismo Novog Zavjeta o poslanicama: sad je vrijeme milosno, sad je trenutak spasa. Evo dolazi čas, sada je, kad će mrtvi čuti. Koji su to mrtvi? Mi smo možda živi tijelom, ali je srce mrtvo. Kažemo za dušu da je duša ljudska je besmrtna, ali duša može biti na jedan način mrtva ako nema u njoj Boga. Kaže Isus, dolazi čas, sada je, kad će mrtvi u srcu, jer to je sada. A na kraju vremena je tijela uskrsnuće. Sada je uskrsnuće mrtvaca, oni koji su u grobovima, koji će čuti taj glas i oživjet će. Pitaš se kako? Pitaš se kako će to biti? Poslušajmo opet. Kada će čuti glas, ti kažeš, pa svi mi čujemo glas Sina Božjega preko riječi Božje, kad smo na svetoj misi. Ali kako onda to da nam se ne događa da prijeđem iz smrti u život, iz tame u svjetlo, iz groba van, iz nečistoće u čistoću, iz ropstva u slobodu? Ako je to ta Božja riječ, ona istina, kako to da se to ne događa u mom životu? Svi mi čujemo. Kako onda ne prelazimo iz jednog stanja u drugo? Opet se vraćamo onome. Zato što taj glas, tu Božju riječ, ne trebamo slušati ušima tijela, nego ušima srca. Što to znači srcem čuti i slušati? To znači povjerovati njegovoj riječi. A povjerovati Božjoj riječi znači otvoriti se Božjoj svemogućnosti. Onda je sve moguće. I kad pogledamo u Evanđelja,
Kad vidimo čudesa se događaju tamo gdje čovjek ima povjerenje u Isusa, gdje srcem, dušom vjeruje njegovoj riječi i čuje na kraju: vjera te tvoja spasila, vjera te tvoja ozdravila. Ako srcem povjeruješ Kristovim riječima, srcem, ne na vani, srcem, one koje su nam ostale u evanđeljima, u svakoj njegovoj riječi, onda ćeš iskust ogromnu promjenu. Jer kaže, koji čuju srcem, koji čuju, živjet će, uskrsnut će, oslobodit će se. Na ovaj ili na onaj način prijećeš iz smrti u život. Tvoje srce koje je bilo u tami doće u svjetlost. Nutrina koja je bila se zaledila hladnoćom besmisla bit će ugrijana žarom vječne ljubavi. I naravno da nam ostaju pred nama pitanja koja čujemo od Gospodina sigurno svako nekako u nutrini. Vjerujem li ja u ovo? Ali vjerujem li baš zaista? Možda Gospodin gledajući nas govori one riječi koje čitamo u evanđelju: i čudio se njihovoj nevjeri. Vjeruješ li srcem da on uistinu može uskrisiti dušu tvoju, nutrinu, dati novi život? Samo je potrebno čuti srcem, osluhnuti dušom, poslušati životom riječ Boga živoga, riječ po kojoj smo mi spašeni. S nama će biti onako kako je on rekao: neka ti bude po tvojoj vjeri. Ako je u srcu nevjera, nepovjerenje, ostajem bez milosti. Ako srcem vjeruješ, primit ćeš milost. Gospodine, sada ti samo jedno govorim, onako iz srca i iz duše: vjerujem, pomozi mojoj nevjeri.